Europski akt o slobodi medija dovoljno govori o tome kakav je to dokument, to što piše da će se provoditi u suradnji sa organizacijama za provjeru činjenica, takozvani fact-checking. U Hrvatskoj je sloboda medija na jako niskim razinama. Javna poduzeća koje kontrolira hrvatska vlada plaćaju obilato reklame prema brojnim medijima, tiskovinama i portalima kako bi se pisalo u korist vlade, izrazito korumpirane vlade. Kao da to nije dovoljno, gospodin Plenković ovih dana gura zakon o medijima kojima se nakladniku daje pravo da svojevoljno i bez objašnjenja odbije objaviti novinarski prilog i kojima se nameće obaveza novinaru da uredniku otkrije svoj izvor informacija. To je ništa drugo nego legalizacija cenzure. Brojni hrvatski portali imaju problema sa distribucijom sadržaja zato što služe se društvenim mrežama poput Facebooka, a tamo ih opet sačekaju ovi nesnosni fact-checkeri. Dakle, o čemu mi svjedočimo ovdje kad govorimo o slobodi medija? Govorimo o eroziji pluralizma, eroziji slobode izražavanja, govorimo o tome da se ne poštuje znanstvena rasprava, da se ne poštuje znanstvena metoda i demokracija. Vidjeli smo to i u korona krizi kako su se ti fact-checkeri ponašali. Tonemo dakle u jedno globalističko jednoumlje i cenzuru i to je stvarno sramota.